U Osijek je stiglo 100 mladih sportaša iz domova za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Velika je ovo čast za Centar za pružanje usluga u zajednici Klasje Osijek, jer po prvi puta natjecanje izlazi izvan okvira matične zemlje Poljske. Hope for Mundial je organizacija koja organizira već 10 godina svjetsko nogometno prvenstvo, ustanova koje skrbe o djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Svake se godine događa u Poljskoj natjecanje u Varšavi na Legijinom stadionu i Centar Klasje je onaj koji već od 2015. sudjeluje kao predstavnik Republike Hrvatske ondje svake godine. Prvi puta je organizirano natjecanje prvo prvenstvo djece iz dječjih domova. Skupili smo se evo ovom prilikom da se podružimo, da tu djecu integriramo u naše društvo, da pokažemo da su djece iz dječjih domova jednako vrijedna, jednako pravna, ravnopravna sa svom drugom djecom. Na turniru sudjeluje 11 timova iz 8 zemalja, Bosna i Hercegovina, Češka, Hrvatska, Mađarska, Poljska, Slovačka, Slovenija i Ukrajina. Kada smo pokrenuli prvenstvo, ideja nam je bila da učinimo nešto za djecu iz domova, a nogomet nam se učinio kao idealan način za pokretanje takve priče. 2010. sve je započelo u Poljskoj, a ovo je sada prvi međunarodni turnir organiziran izvan naše zemlje. Na ovom međunarodnom nogometnom turniru važno je sudjelovati, a osim samog rezultata utakmice značajna je jedna mnogo veća pobjeda koju može postići svako dijete. Ideja nam je pokazati djeci da imaju mogućnost za bolji život. Ova djeca ne vjeruju nekad u sebe, a Hope for Mundial zapravo je nada za život. Nogomet je za njih početak novog života, iako zbog njega vrate vjeru u sebe, onda mogu napraviti sve što požele. Međunarodni turnir u nogometu za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi u Osijeku odličan je uvod u svjetsko prvenstvo u Poljskoj, na kojemu se okupi 30 ekipa iz cijeloga svijeta.